Tema ovoga videa je umetanje zaglavlja u dokument. Zadatak je sljedeći. Tekst pjesme Sunovrati Williama Wordswortha valja oblikovati tako da se svaka kitica postavi na novi list papira i centrira okomito i vodoravno na papiru. Na prvoj stranici bit će naslov, autor i godine i umetnut ću zaglavlja. Zaglavlje prve stranice bit će drugačije od zaglavlja svih ostalih i sadržavat će sliku. Zaglavlja kitica sadržavat će odgovarajući tekst. Kliknut ću na gumb Pokaži sakri koji pokazuje skrivene simbole oblikovanja. U ovom primjeru to je pritisak na tipku Enter. Svaku kiticu valja prebaciti na novi list papira. To ću napraviti pomoću tipovničke kratice Ctrl-Enter. Ctrl-Enter. I za druge Ctrl-Enter. I zadnji Ctrl-Enter. Dobila sam 5 listova papira. Sada ću umetnuti zaglavlje. U zaglavlje prve stranice postavljam sliku, pa ću je ovdje iz teksta dokumenta izrezati. Odmah ću izbrisati ove skrivene simbole oblikovanja. I kliknuti na karticu Umetanje u grupi Zaglavlje i podnožje. Zaglavlje. Neću birati gotove formate, nego biram Uredi zaglavlje. I na početku ću reći Wordu, bit će drukčiji izgled prve stranice. Klikom na drukčiji izgled Word prepoznaje zahtjev i mijenja naziv zaglavlja u zaglavlje prve stranice. Tu ću zalijepiti s Ctrl-V sliku i valja je urediti. Valja primijetiti da je Word otvorio 2 kontekstne kartice. To je dizajn koji sadrži alate za zaglavlja i podnožja i oblikovanje koje sadrži alate za slike. Budući da radim slikom, kliknut ću na karticu oblikovanje i u grupi razmještaj poravnaj po sredini. Mogu i ručno namjestiti, malo podići sliku u željeni položaj prema vrhu stranice. Sada ću urediti zaglavlja svih ostalih stranica tako što ću s lijeve strane zaglavlja napisati naziv pjesme. Tipkom Tab postaviti se na sredinu zaglavlja i umetnuti u kartici Dizajn broj stranice. Kliknut ću na trenutni položaj, jednostavan broj, broj 2. Postavit ću se na kraj zaglavlja tipkom Tab i ovdje umetnuti datum izrade dokumenta. U grupi Umetanje kliknut ću na datum i vrijeme, biram format mjesec slovima, potvrdit ću s u redu i pogledati ostala zaglavlja. Zaglavlje 3. stranice, 4. i 5. stranice u redu. Zatvaram zaglavlje i podnožje. Sada mi valja urediti tekst tako da taj tekst bude na sredini lista papira. Označit ću cijeli dokument s Ctrl-A i birati karticu Izgled stranice. Pokretač dijaloškog okvira Postavljanje stranice i u 3. kartici Izgled potvrditi stranica, okomito poravnanje, sredina. I tekst je na sredini svake stranice. Uredit ću naslov pjesme Sunovrati u kartici Polazno. Povećat ću font na 36. Spacionirat ću ga. Pokretač dijaloškog okvira font. Povećati razmak između znakova. Razmak umjesto obično postavljam prošireno za 4 točke. Povećavam razmak između slova i mogu promijeniti boju. Uredit ću naslov autora i godine. Povećat ću font.
na 28. Godine 28 i promijeniti boju u zelenu. Smanjit ću izgled, odnosno prikaz dokumenta na 20% i pokazati veći broj stranica da ih vidim u cjelini. Prva stranica, u zaglavlju je slika, u svim ostalim stranicama u zaglavlju je tekst i tekst je centriran, okomito je vodoravno.